Dinamo se okreće jednom čovjeku koji je, ja bih rekao, još ne, ali bi se to moglo nekako provući možda, možda mi to uspijemo nekako iskomunicirati. Igor Bišćan bi mogao biti sinonim, a dobro ne, neko će me popljuvat jer će biti sigurno da neko ima više ili nečega, ali dobro, Igor Bišćan je pobjednik. Neću reći sinonim za pobjednika, ali Igor Bišćan je pobjednik, to je čovjek koji je svugdje gdje je bio uzimao čudesa. Od pobjedničkog mentaliteta, znači kao igrač i trener prošao je sve i svašta, izvadio sam stvari koje je kao igrač osvojio, 5 puta HNL, 9 puta Hrvatski kup, 1 put Super kup Engleski, 2 puta Liga kup Engleski, 1 put FA kup, Ligu prvaka, UEFA Super kup, i eto nedostaje mu Premiership, što svi znamo da Liverpool nije osvojio, a još nadodajemo u sve to i kao trener, odnosno izbornik, nema tamo gdje on bio da nije nešto napravio. Rudeš 2017. drugu HNL osvojio, izbori ulazak, povijesni ulazak Rudeša u prvu HNL. I na kraju sezone, ako se ja dobro sjećam, a i danas sam malo bio gledao, sam je otišao iz kluba, odnosno otišao je Olimpiju iz Ljubljane, s kojom je 2018. osvojio kup i prvenstvo Slovenije, što je bila prva dvostruka kruna u povijesti kluba, i na kraju je dobio otkaz na kraju sezone nakon što je sve to osvojio zbog neslaganja s predsjednikom, znači nije dobio otkaz zbog loših rezultata. U Rijeci je na kraju imao velikih problema, sjećamo se svi sa navijačima zbog onog nekog srednjeg prsta 90-ih prema Armadi, ali svejedno je u tih skoro pa godinu dana na klupi osvojio i kup Hrvatske 2019. I sa pobjedom se oprostio od klupe Rijeke, pobjedio Istru, tad bio 3-0. I ako sam ja dobro, opet kažem, probao sam pronaći, ako sam dobro shvatio, opet nije dobio otkaz, nego je čekala ga je klupa U21 Hrvatske. A tamo je postao jedini izbornik koji je izborio 2 eura, prvi koji je prošao skupinu, 2021. smo ispali u četvrtfinalu, te ove godine opet U21 reprezentacija izborila ulazak na euro pod vodstvom Igora Bišćana. Bivši igrač Dinama, bivši kapetan Dinama, čovjek koji je od tu, dajmo reći ne, govori kaj i takve stvari, teško da je Dinamo mogao bolje. To jest, sigurno je mogao, ali na primjer, ne znam, Mourinho i Guardiola su trenutačno zauzeti. Jesu. I jesu. I mislim da je sve ovo što si ti nabrojio, priča kaj bio je 9 puta prvak, 9 kupova, 5 prvenstva, što si već nabrojio, to u suštini je nebitno. Jer bi li rađe uzeo za trenera Edina Mujčina ili Diego Simeone. Tiko ti. Simeone. Eto. A ne priča kaj. Dobro. Nije bio ni jedan put prvak Hrvatske. Dobro. Želim ti reći, u nekakvim normalnim okvirima, u nekakvim standardnim situacijama, taj background Bišćanov bi bio meni osobno zanemariv. Odnosno, u drugom planu koncentrirao bi se. Osvajač druge lige sa Rudešom, osvajač duple krune u Sloveniji, mandat u Rijeci, kojeg sam ja veliki poštovatelj tada. Još ćemo vratiti film na ono što smo tada pričali, pa možemo izvaditi neke segmente.